dan i svako vam dobro jutro svima prisutnima. Kako je lijepo vidjeti ovoliko lijepih ljudi na jednom mjestu, a pogotovo na promociji jedne knjige. Ovo se jednom u životu doživljava. Mislim da zaslužujemo da pozdravimo jednim aplauzom sve nas zajedno i svakog nas posebno. Tako je, vidite kako vi to znate. Ja neću dužiti, nego ću u čast ovog dešavanja, ovog lijepog kulturnog događaja, pozdraviti mog prijatelja Marka Ružića, njegove najmilije ovdje s nama i njegovu majku i sve ostale i nas goste na način kako ja to znam. To je pjesmom koja je napisana malo prije na salvete. Jes mi milo što me slušate. Ima jedan čovjek kojeg majka rodi, koji pomoz Bog reče dobroj vodi, koji svoju kćerku voli kao sina, kao svoju ljilju, kao krsna vina. Ima jedan čovjek koji voli breze, čija nam aleja srpsku priču veze, čiji su izvori svi u knjigu stali, koji u nam vatru praga rodom pali. Ima jedan čovjek koji dušu ima, koji mene, tebe, baš u srce prima, koji svoju kuću kao slavu slavi, koji voli radost u sreću nastavi. Ima jedan čovjek koji majku cijeni, koji oca voli poštenjem što plijeni. Ima jedan čovjek koji voli ptice, koji sve nas voli u sred gnjionice. Ćirilicom kažem, ima jedan čovjek pred čijom je knjigom rasprostro se vijek, i dok nam na pragu sija sunce jarko, bit ćemo uz tebe, Ružičiću, Marko. Živi zdravi bili.